Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. U tijeku je peticija Veće mirovine odmah koju provodi Sindikat umirovljenika Hrvatske. Zbog inflacije umirovljenici traže povećanje mirovina za 10,5% uz uvođenje 13. mirovine, poboljšanje modela usklađivanja mirovina te ukidanje diskriminacije umirovljenika. Do sada je prikupljeno više od 24.000 potpisa, može se potpisati i online do 15. travnja. Novi model je 100% rasta povoljnijeg indeksa. Znači, ne ono sada 40% ili nešto više koliko sad ide iz za mirovine, to je jako malo, tražimo povećanje osnovice. To je isto jako važno. Ako umirovljenici doista žele veće mirovine, vrijeme je da to sada učine. Policija je 28. ožujka na području Slavonskog Broda od 44-godišnjaka oduzela veću količinu vatrenog oružja i droga. Protiv njega je općinskom državnom odvjetništvu podignuta kaznena prijava. Kod njega je znači pronađen i oduzet pištolj i 37 komada pripadajućeg streljiva od 9 mm. Temeljem naloga Županijskog suda u Slavonskom Brodu pretražen je dom i prostorije koje osumnjičeni koristi. Pritom je pronađeno i oduzeto 80,12 grama droge amfetamin i 1,07 grama psilocibinskih gljiva koje se nalaze na popisu droga, psihotropnih tvari i biljaka. Također je pronađen i oduzet i pištolj kalibra 7.62 x 25 mm i 66 komada raznog streljiva. Policijski službenici protiv 44-godišnjaka podnose kaznenu prijavu općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela neovlaštene proizvodnje i prometa drogama i optužni prijedlog općinskom sudu zbog počinjenog prekršaja iz Zakona o nabavi i posjedovanju oružja građana. Slavonsko-brodska podružnica Hrvatskog instituta za povijest otvorila je novi natječaj za najbolji rad mladih povjesničara iz povijesti Slavonije, Srijema i Baranje. Riječ je o godišnjoj nagradi koja se dodjeljuje već 11. puta. Prijaviti se i ovoga puta mogu mladi autori do 28 godina starosti, a njihovi radovi tematski se moraju odnositi na povijest Slavonije, Srijema ili Baranje. Svake godine objavljujemo natječaj za mlade znanstvenike do 28 godina da pošalju svoje radove. Mogu isto biti iz različitih područja, samo moraju biti vezani uz Slavoniju. Iz različitih vremenskih razdoblja, ali vezan uz Slavoniju, Srijem ili Baranju. Ova sezona za rukometašice Broda u natjecanju druge lige Sjever može biti povijesna. Naime, Brođanke se prvi puta u neovisnoj Hrvatskoj mogu plasirati u prvu ligu, što je najjači rang ženskog rukometa. Na ljestvici na drugoligaškom Sjeveru djevojke trenera Darka Celnera zauzimaju 4. mjesto, ali imaju isti broj bodova kao drugoplasirana Podravka Lino iz Koprivnice i treće plasirani Đurđevac. Samo zbog slabije gol razlike u odnosu na te klubove, rukometašice Broda nisu na drugom mjestu, dok im vodeća Zelina bježi 3 boda. Uz sve to, Brođanke u odnosu na Zelinu, drugu ekipu Podravke i Đurđevac imaju utakmicu manje, koju ako riješe u svoj korist mogu doći Zelini na bod za ostatka. Ovog proljeća u 5 utakmica djevojke trenera Celnera zabilježile su 4 pobjede, imaju 1 poraz i to s 2 razlike u pitomači. Ovog proljeća rukometašice su zabilježile 2 jako vrijedne pobjede. Prvo su u Koprivnici s 27-25 bile bolje od druge ekipe Podravke, dok su nakon toga na domaćem terenu bile bolje i od vodeće Zeline. Pa evo, mi smo tu utakmicu stvarno pripremali zajedno sa trenerom i sa ekipom cijeli tjedan i nama je jasan cilj ulazak u prvu ligu, tako da poraz nije bio opcija, tako da borili smo se od prve do zadnje minute i stvarno je utakmica imala veliki značaj i samo nadam se da ćemo do kraja sezone isto opravdati sva očekivanja i to je to. Pripremamo iduću utakmicu već od sutra i eto. U nastavku dana očekuje nas postupan porast na oblake, vjetar slab do umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura danas ide do 20 Celzijevih stupnjeva.
Toliko u vijestima, hvala što ste bili s nama. Doviđenja.